Dragi gledatelji, evo nas u drugoj epizodi! Jej! Sjećam se reći. Hvala. Šta je tu? Oju. What the fuck? What the fuck? Idem se odlučiti. I sad ćemo vjerovatno početi raditi kuću. Jej. I idemo. Evo našla sam kravu. Dimenzionalna vrata! Ovo će nam se posreći. Čekaj, ja ću ih označiti. Pa šta? Ja prvi put da budem tamo. Vjeruj mi, ja nisam organizam. Bolje nemojmo odmah ulazit. Trebamo se napremiti i sve. Aha. Wow, cool. Prvi put da ovo vidim. Da ja napravim sjekiru, dvije sjekire. Ja sve označavam. A kide. Vidi kako je lijepo. Wow. Napravit ću nam dvije sjekire. Topalo. A ti nabavljaj drvo dok ja označavam gdje su bolje krave. I sad ću vam, kad udrem sa sjekirom doli od kraja, cijelo stalo vam padne. Nakon... I pogotovo TikTok. No. Di su krave? Pitaj Boga. Fuck. Okej. Evo jedna krava. Ubi. Otiđe za mnom. Krave moguće. Sad kad ja udrem onda. Hello, do you like me? I think it means no. Yes. Yes, you do. Kako je ono? Treba mi je prema petu da sad se strane, sad druge moj. Miner. Ah. Miner, evo. What the fuck? Nenu? Ima puno guga. Ej. Kada kuću, velika će biti. What the fuck? Zašto si ušao u dimenziju? Ne brini se, sigurno. Wow. Ja ne ulazim. Ovo je malo impresivno, znaš. Ne znam koliko, wow. Wow. Super, nešto sam česta s nekim stvarima. Wow. What the Ovo je fuck? awesome. Stoga znate da gledate video na LAN party pa ja ga mogu vidjeti sa strane. Vidite. Da. I upravo je našla stvar. Prvo, ja sam Minecraftom bi neko pričeviš. U Minecraftu znamo Minecraftom. I ovo je super, imamo mnogo vrijednih stvari sada. Aha, dobro. Wow. Što je to? Nemam pojma. Alo, nemam pojma. Nemam pojma, ali ću uzeti ove česte. Može. Da priču. Što ne mogu ići naprijed? Ne može da se ne da. Hajde sa
Pavlo, padni! Wow! Ja sam od gore pao, ali... Vidimo šta je sljedeće. Daj od jedan mraza. Alo, čovječe, kad me dole ovamo. Sve šumit. Kao što sam rekao. Ti. Vratit ću se. U dimenziji, zaboravim se treći da volim dimenziju, kad ideš u ovu dimenziju, ne umreš i... Wow. Where is this shit? Bolje ti dođi. Evo, kušajem. Pa trpo. U drugoj sam dimenziji. Ima zdaj. Zašto mi ovako oblukao? Ribat ću se. Jesi stavio ono, znaš? Snimanje. Ne snimanje. Kako? Onaj da ti bude, onaj čisti ekran. Da. Moraš umrit. Ok. Ok, ako baš moram. Znaš ti čekaj. Ima predaš kraju i sad mi napor najviše. Ma rekao sam ti da vode da ideš. I meni tako boka. Šta ćeš? Ja sam dao. Za mnom. Ma samo kopaj do kraja. Oh yeah! Evo ga prvo ponovo. Wow. Znaš ti treba izaći iz igre pa ponovo uviš. Nije trebaš puno igrati od sebe da će ti onda biti Tu su gotovo. Ponovo sjekirano, da, nema skup. O, gdje su mi stvari? Pa izgubio si, pa sumno. O, mama. Ponovo. What the fuck, nemu? Imam vrati, imam sve stvari unutra. Ali kako ćeš ponovo doći? Ovako. Oj, dolazim,